Super vijez za Bitcoin, dolazi iz New Yorka, krećemo sa Bitcoinom, a onda nastavljamo sa dosta kripto vijesti i kripto tema, poziva vas, ostanite do kraja. Što ima u New Yorku? Političari u New Yorku žele da se omogući svim građanima New Yorka da porez i kazne plaćaju u Bitcoinu. Znači, krivo ste parkirali, dođe vam kazna, morate platiti u Bitcoinu. Porez godišnji, kvartalno, kako god se već tamo plaća, možete platiti u Bitcoinu. New York, kažu sa okolicom, preko 20 milijuna stanovnika ima. Pa vi zamislite koliko bi ovo mogla biti u, budu, u budućnosti potencijalno velika, velika vijest. Idemo dalje, tema broj 2, Binance. Zašto Binance? Što je Binance napravio? Binance je danas objavio vodič javno. Vodič su objavili kako napraviti vlastitu kriptovalutu. Ovo je interesantno. Binance je prije nekoliko dana objavio jedan drugi vodič koji se, koji se zove kako staviti vašu kriptovalutu na Binance. Znači svakih par dana Binance ide u nekom pravcu. Prvo su objavili kako da vaša kriptovaluta završi na Binanceu, a danas objavljuju kako napraviti vlastitu kriptovalutu. I sad normalno, povukla se rasprava, mnogi su sad počeli optuživati Binance da nam u ovom trenutku nakon što imamo 20 i nešto tisuća kriptovaluta ne treba novih 10 tisuća kriptovaluta da se pojavi od kojih će vjerojatno 99% njih biti pump and dump, loši projekti, loše šeme i tako dalje. Međutim, Binance ovdje gleda nešto drugo. Binance ovdje gleda vjerojatno da veliki broj projekata će se napraviti na BNB-u, milioni, milioni će se okrenuti na mnogim projektima, stotine miliona na nekima i tako dalje i da sve to bude na Binance-ovom ekosustavu, njihov znači, njihov Uh, njihova kriptovaluta BNB bi tu najviše profitirala. I očito sa ovakvim potezima koje vuku potiču ljude, potiču developere da krenu raditi nove projekte, objasnili su im kako da ih mogu staviti na Binance ako su dobri i vjeruju da će tako napraviti velike stvari. Tako da vidjet ćemo ono za što ja navijam je za puno edukacije, bit će vam potrebna kad krene bull run krenut će eksplozija ovakvih projekata, kad krenete raditi vlastite kripto istrage, biti će važno da budete s glavom unutra, da ne napravite jednu jedinu grešku, jer jednostavno ta jedna jedina greška će vas koštati da sve izgubite. Međutim, idemo mi dalje na sljedeću temu. ApeCoin, ne znam da li znate za ApeCoin, iza ApeCoina stoji Juga Labs, Vili Aronov je suosnivač Juga Lapsa, znači co-founder i on je jučer objavio da se povlači sa pozicije koju trenutno ima jer jednostavno ima veliki srčanih problema, povlači se, ostaće samo savjetnik i to je to, tako da to je isto jedna vijest koju treba prenijeti vezano za Juga Labs, za sve projekte koje oni odrađuju, može će i ovo utjecati na njih, na njihov razvoj, vidjet ćemo da li će pojačavati redove, da li će dovesti neke nove ljude, ako se bilo što dogodi u tom pravcu, iz, iz tog smjera, naravno da ćemo osoba vijestiti. A ako me išta veseli u ovih 90 dana zadnjih, onda je to ovo. Pojam buy bitcoin na Google jednostavno ne da se povećao za potražnju, ne, ne da sve više ljudi ga istražuje, nego sve manje. Mi smo sada u trenucima u, u prvom mjesecu vidjeli ste što se dogodilo sa bitcoinom, vidjeli ste tu jednu eksploziju sa 15.000, tisuća, sad je tu na koliko na tri tisuće nešto u trenutku snimanja ovog videa. Međutim, masovno Masovno još ne postoji histerija, masovno nitko živi još ne pretražuje ovaj pojam, masovno ljude još uvijek ne zanima ova priča što znači još uvijek smo u ranim fazama, još uvijek nije postao mainstream, još nije se dogodila ona eksplozija da jednostavno vi dođete na kavu i svi pričaju o Bitcoinu, vi dođete na posao svi pričaju o Bitcoinu, vi dođete doma upalite TV na vijestima, Bitcoin cijena, Bitcoin eksplodirao, donosimo priču čovjeka koji je postao milijunaš i tako dalje. Još toga nema, znači po svim ovim fazama, moje osobno mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet, naravno, rekao sam tisuću puta, ovo je dobar buy opportunity, ovo je dobra buy zona, jednostavno, osobno, to već znate. Kupujem i na 15, i na 17, i kupovat ću i na 35 tisuća kad bude. Jednostavno, zato jer vjerujem da on može ići puno više gore. Idemo mi dalje. Litecoin. Jeste li znali da Litecoin ove godine ima svoj halving? Svi pričamo o Bitcoin halvingu koji, koji će biti sljedeće godine, Litecoin je malo zapostavljen, međutim, obratite pozornost ako pratite Litecoin ove godine, oni imaju halving. Inače, Litecoin je meni, uh, znači, iritantan. Meni je iritantan, mnogi početnici u kriptovalutama prije dosta godina njima, njima je Litecoin bio jedan od prvih u koje su ulagali, međutim, ostala je ta neka navika da svi mediji po svijetu, da li je to namjerno, da li se to gura, zaista ne znam, kad prikazuju neku vijest o kriptovalutama, onda tamo uvijek na Fox News, ovaj News, CNBC, nebitno, onda kad voditelji pričaju o kriptovalutama, o nekoj temi, onda se tamo prikazuju cijene i uvijek je Litecoin tamo, ja zaista ne shvaćam zašto, oni stave Bitcoin 17.000, Ethereum toliko, Doge stave Doge obavezno i onda stave Litecoin. Zašto je Litecoin tamo? Zaista mi nije jasno. Toliko projekata, vrhunskih, velikih. Međutim, vjerojatno kako je ostala navika, oni ga uvijek tamo stavljaju i meni je zbog tog detalja, meni je iritantan. Ali ako pratite, halving je ove godine. Idemo dalje. Sljedećih sedam dana za Cardano je ključno. To je rekao jedan analitičar jučer, međutim, meni se odmah vratila ona rečenica ovdje s Balkana vezano za koronu kad bi nam rekli iduća dva tjedna su ključna. Onda prođe godinu dana, onda nam kažu iduća dva tjedna su ključna, onda prođe još osam mjeseci, onda nam opet kažu iduća dva tjedna su ključna. Mislim da ništa nije ključno za Cardano, za Cardano ne može biti ključno što, to što lansiraju stablecoin, suradnja sa kotijem i tako dalje. Ključna će biti kada preko tisuću projekata koji su do sada napravljeni na kardanu, kad svi oni nađu svoju primjenu, kad cijeli ekosustav eksplodira, kad jednostavno sve što se testira po Africi, po cijelom svijetu, kad sve dođe na svoje, kad sve legne, e onda možemo očekivati po mom mišljenju jednu eksploziju za kardanu. Tako da nisu dva tjedna ključna za kardano, Ključno je razdoblje ispred nas, pola godine, godina, dvije, tri, nebitno koliko da se dogodi jedna masovna primjena svega što je kreirano na kardanu. Idemo dalje. Prije nego što se prebacimo na sljedeću temu, samo ću vas podsjetiti da ovdje na kanalu imate cijelu jednu rubriku sa jako puno videa koji su dostupni samo za članove kanala. Tako da ako želite imati otključan sav sadržaj na kanalu, imati pristup svim videima koje objavljam, možete se učlaniti u ovaj kanal i tako imate doslovno pristup svemu. Idemo dalje. Ja sam prije neki sat vremena baš u tom sučelju objavio veliku vijest danas za Fantom, međutim s vama ću podijeliti još jednu drugu vijest, ne znam da li ste nju znali kad smo već gore pričali o Kardanu, o Stablecoinu koji lansira Cardano i tako dalje. Ne znam da li znate da i Fantom uskoro lansira svoj stablecoin i da će se oko ovoga još puno toga pričati i mnogi analitičari kažu da bi i ovo bio jedan od projekata, od svih projekata koje je Fantom pokrenuo koji bi možda mogli biti taj ključ, taj okidač koji će Fantom lansirati u top 20 uskoro. A mi idemo natrag malo do Bitcoina, ovo je jako zanimljivo, prvi mjesečni candle nakon bear marketa kad je zeleni, pogledajte što se događa. Pogledajte što se događa. Od 2012. pa tamo kad smo imali veliki znači, bull 406x, onda znači smo imali veliki bear i onda prvi zeleni mjesečni kendel je signalizirao eksploziju tu smo imali puta 125. Onda smo opet bili u velikom bear marketu i onda prvi zeleni mjesečni candle, zeleni koji se pojavio, signalizirao je znači, novi bull i tu je išlo puta 20. I sad smo nakon ovoga velikoga bera opet doživjeli da imamo prvi zeleni mjesečni green candle. Znači li ovo Znači li ovo da smo spremni za tu sljedeću eksploziju, ja bih volio da znači, međutim, znate kako se kaže, vrijeme će uvijek pokazati. A mi ostajemo još malo na bitcoinu, želim vam pokazati najnoviji, najnoviji statistički podatak koji je nevjerojatan. Ali uzmite u obzir i ovo. Znači, u trećem mjesecu će Ledger početi isporuku najnovijeg, najsuvremenijeg novčanika i tisuće i tisuće ljudi je već naručilo taj leđer unaprijed koji im tek treba doći. I znači svi ti ljudi će tek tada, kad im dođe, prebaciti svoje kriptovalute na novčanike. I ovo je jako važan podatak jer ću vam sad pokazati ovo. Znači, balans bitcoina na mjenjačnicama nikad nije bio manji od prvog mjeseca 2019. do danas. Cijena bitcoina je tu gdje je, znači cijena bitcoinu raste, međutim, samosvijest, ovo je jako važno, koliko su se ljudi osvijestili u posljednjih nekoliko mjeseci i koliko ljudi je shvatilo da je kriptovaluta koju su kupili njihova isključivo i samo onda kad tu kriptovalutu drže na vlastitom novčaniku. I to je to. Mjenjačnica može pasti, nikog ne možete kriviti osim sebe jer ste ostali bez svega jer vam je sve ostalo na mjenjačnici. I sada dolazimo do trenutka kad sve više ljudi to radi, povlači svoja sredstva na svoje novčanike, dolazimo do trenutka kada Ledger lansira najnoviji novčanik koji će tek se početi isporučivati ljudima i onda ćemo imati iza trećeg mjeseca, tamo treći, četvrti mjesec još jedan veliki val Povlačenja kriptovaluta, znači samjenjašnica na novčanike. Naravno da će tamo biti neke šibe, dođe ovaj, dođe onaj. Međutim, mene zanima u ovom slučaju samo Bitcoin. Koliko će ga postati jednostavno? Postaće nedostupan. Doće neki milijarder, htjet će kupiti Bitcoina, ali on ga nema, nema ga od kuda kupiti. Nema ga, on ode na Binance, kupi sve sa binance ode na GTO, kupi sve na GTO, ode na Huobi, na Huobi ga više nema jer ga niko ne želi tamo više prodavati, prodan je, ode na crypto.com, tamo ga više nema. Doćemo do te situacije uskoro. Neće ga bit, jer morate shvatiti, ne kupujete vi Bitcoin od mjenjašnice kada dođete na mjenjašnicu. Ne. Mjenjašnica je posrednik. Ovo ste vi. Vi kupujete Bitcoin od ovoga lika koji ga upravo prodaje. On ga stavi na, na mjenjačnicu. Vi dođete na mjenjačnicu, kupite ga od njega, mjenjačnica uzme neku proviziju i to je to. Kad više ne bude onih ljudi koji ga žele prodati na mjenjačnici, vi ga nećete moći ni kupiti. I onda dolazimo do onoga da cijena ide. Znate gdje? Idemo dalje, ali ostajemo opet na Bitcoinu. Jedna jako zanimljiva rečenica koju sam pročitao i želim i nju podijeliti s vama, onda se odmah bacamo na sljedeće vijesti. Rečenica ide ovako. Jedan moj prijatelj je često meni govorio, i u pro, i 12. mjesec 11. mjesec ja mu kažem Bitcoin je na 17, i on kaže ja čekam da padne na 12. Bitcoin je na 16, paš će on na 12. Bitcoin je na 20, ja ću čekati da padne na 17. Uvijek nešto se čeka. Međutim, ova rečenica koju sam pročitao kaže ovako: Nemoj čekati da kupiš Bitcoin. Kaže: "Kupi Bitcoin i čekaj." I onda ćeš vidjeti što će se dogoditi. Jako zanimljiva stvar. Vraćamo se malo natrag do Cizija. Jedna jako zanimljiva rečenica koju je on rekao prošle godine u ovo vrijeme i sada pred taj bul koji svi mi očekujemo. Mi sad već smo se postavili kao da bul dolazi. Međutim, nemojmo se zaljetati. Možda ćemo ga čekati još godinu dana. Optimizam je tu. Mi svi vjerujemo i čekamo. Međutim, nema garancije. Ali, Čovjek je rekao jednu jako zanimljivu rečenicu prošle godine na Twitteru, kaže, ako ste novi u kriptovalutama, vjerujem da ovdje i među vama koji ovo gledate postoji dosta novih, by the way, ako ste novi u kriptovalutama, a još niste zapratili ovaj kanal, mislim da je krajnje vrijeme da kliknete dolje taj crveni gumbić, potpuno je to besplatno za vas, pretplatite se i idemo zajedno u ovo kriptoputovanje ove godine. Međutim, CZ je rekao sljedeće, ako ste novi u kriptovalutama, moj savjet vam je ulažite samo 1% od vaše imovine. Educirajte se pa ćete u budućnosti ulagati više. I kladim se, ako ste novi, da ga niko od vas nije poslušao. Kako to mislite, 1%? Impluzivni nagon, adrenalin, cijene će eksplodirati, na dnu smo, ide sve gore, sve vam se to dolazi sa svih strana i sad vam neko kaže, ako imate uh, tisuću dolara, da trebate uložiti samo 10 dolara malo da se igrate i onda se educirajte pa ćete u budućnosti moći ulagati više. I to je savjet koji, za koji sam siguran da nitko živ nije poslušao. Prije nego nastavimo s idućim vijestima, idemo džir do Istambula, samo da vam pokažem kako je tip otvorio tamo Bitcoin mjenjašnicu, izlijepio apsolutno sve živo. Nekad su ljudi otvarali mesnice, krojačke radnje i tako dalje, trafike, kioske, dućane s robom, sad otvaraju Bitcoin mjenjašnice. Budućnost je tu. Idemo dalje, Binance je postavio jedno pitanje svim svojim followerima i meni su ovi odgovori jako zanimljivi i ovi odgovori nam daju, daju nam neka rješenja na naša razmišljanja uh, na vrlo jednostavnom primjeru. Znači oni su pitali ovdje ljude ko je founder od Algoranda i na ovom pitanju kad dobijete ove odgovore, ok, 70% ljudi je reklo Silvio, Mikali, ok, u pravi su, međutim, mi ovdje imamo 30% ljudi koji su pokazali da nisu apsolutno educirani o ničemu. 30% njih je tu reklo Vitalik Buterin, Charles Haskinson ili Brendan Eich. Što nam to govori? To nam govori da ljudi ulaze u kriptovalute, da kupuju projekte, da ulažu novac, svoj novac ulažu, teško stečeni novac u neke projekte, a da ne znaju ništa o tim projektima. 30% je puno. To je kao da uđete na, u kladionicu e, i nema ništa u ponudi, želite se kladiti i onda tamo nema nogometa taj dan, ništa, onda tamo što ima, želim nešto brzo i onda vidite tamo Češka treća hokej liga. Vi ne znate ništa o hokeju, ne znate ništa, momčadi, treća liga čak i dođete tamo i gledate i onda zaokruživate po nekom vašem osjećaju. Nema tu osjećaja, kakav osjećaj, educiraj se, Moraš se educirati da bi znao donijeti odluke u što ćeš uložiti. 30% ljudi koji nemaju pojma o ničemu, a investiraju je opasno i bojim se da bi mnogi mogli ostati bez svega. Idemo malo do sjedinjenih američkih država. Jedan jako zanimljiv podatak radi se o maloljetnim amerikancima. Čak jedan od njih deset je već počeo ulagati novac u kriptovalute. Jedan od deset. Nije loše za generacije koje dolaze. I sad ja opet moram pričati o Aptosu i ispast će stvarno da hejtam ovaj projekt, međutim ne hejtam, samo ću vam podijeliti još jednu informaciju koja je nažalost opet negativna, čisto kad pratite ovaj projekt. Znate li što znači ova ovdje tablica, ljudi, ovo je bitno da shvatite ako pratite ovaj projekt i da naučite iz ovog projekta o svim drugim projektima jednostavno kako nekad stvari u jednim velikim prevarama funkcioniraju investitori, znači, ključni savjetnici, fondacija i tako dalje, oni svi imaju zaključane tokene. Cijena Aptosu sada divlja, cijena Aptosu je otišla u nebo i tako dalje. I svima njima su tokeni zaključani. Međutim, ovdje morate shvatiti kroz ovo. Aptos je omogućio stejkanje ljudima. I svi oni koji su stejkali svoje Aptose, godišnje dobivaju, znači, evo recimo investitori, 9 miliona i 400 i nešto tisuća godišnje, mjesečno, mjesečno je to 786 tisuća aptosa kroz staking, bez da im se uopće, ovaj dio koji su stekali im je uvijek isti, a kroz staking, Dobivaju, na primjer, oni 700 tisuća komada mjesečno. Znači, ključni savjetnici ovi mjesečno imaju 1 milion aptosa kroz staking koji su otključani. Znači, fondacija ima 900 tisuća mjesečno i oni su otključani. Znate li što to znači? Da oni sada u ovom trenutku prodaju po velika euforija, novi, novi investitori, FOMO ulagači, svi, svi, vi koji vjerujete da će ovaj projekt eksplodirati, otići u nebo, jednostavno, znate što se događa, ovo je jednostavno nevjerojatan podatak. Evo recimo, ovi, ovi ovdje investitori, oni imaju 134782640 640 APT. I to je zaključano. To je zaključano, znači, sad ćemo ovdje, to je, sam dobro nasrtao ovaj lokot katanac, kako se sve zove. To je zaključano. Međutim, svaki mjesec 786.232 aptosa oni dobivaju. Ne iz ovog iznosa, da im se ovaj smanjuje. Ovo je zaključano, oni uvijek imaju 134 uh, miliona. Međutim, 786 tisuća dobivaju kao reward svaki mjesec. Znači, sada, ovo, ja, ovo je jako važno da vidite, 18 dolara. Aptos u ovom trenutku košta 18 dolara i ova ekipa sada ovaj mjesec ima 786 tisuća Aptosa puta 18 dolara. Neće on staviti sad nalog da prodaje 786 tisuća. On će staviti po, po 18 dolara da prodaje 3000 komada, neprimjetno će biti, pa će staviti na 18 dolara i 15 centi da prodaje 2832 komada, kužite, pa će staviti na 17 dolara i 14 centi dolje ispod one cijene, namjerno će staviti da prodaje 5000 komada za te ovdje već postoje orderi za sve ove, pa će to prodati isti tren. Pa će, stav, pa će staviti, stotine tisuće, nalo, tisuće naloga za prodaju od kojih će svaki biti 1200, 300, 500, 700, 20, 1000 i tako dalje. A vi upadate u euforiju kad vidite da priča eksplodira, da će ići u nebo i niko vam nije pokazao, niko vam nije pokazao te neke ključne stvari, niko vam nije pokazao jednostavno kako je ovaj sustav namješten da oni ljudi s početka uzimaju u ovom trenutku milijun one na jednoj velikoj euforiji a mi idemo dalje, Jack Maler je CEO iz Strajka i objavio je ponosno vijest koju sam ja ovdje prije par dana rekao na kanalu da idu u partnerstvo sa Cloverom, Clover koji ima 6 miliona korisnika i omogućiti će svima njima, znači Bitcoin Lighting Network, znači omogući će milionima, milionima ne ljudi, nego milionima poslovnica po cijelom svijetu da ljudi mogu doći u taj dućan, u tu pekaru, u tu trafiku, u tu mesnicu, nebitno gdje, kupiti što god žele i u jednom Jednoj jedinoj sekundi isti tren uzeti svoj, svoj mobitel, svoj wallet, što god žele i platiti to putem Bitcoina. Znači, ekspanzija se sprema da niste ni svjesni kakva. A mi se idemo malo vratiti u 2018. godinu i želim vam pokazati članak na CNBC-u tada kad je Google odlučio banirati sve, ogla, sve oglase o kriptovalutama. Znači, ovo je jako važan detalj, 2018. jednostavno Google je odlučio da su kriptovalute nešto što je jako loše. I onda opet CNBC dogodio se članak 11. mjesec 2022. godine. Google je sklopio partnerstvo sa Coinbaseom da bi mogli uzeti taj cloud payment, znači u kriptovalutama. Pa kako sad ovo? Kako sad ovo? I onda se vraćamo na onu rečenicu koja je jako važna, u svijetu se puno puta pokazala i pokazat će se tek kad su kriptovalute u pitanju, kad su mediji u pitanju, kad su velike kompanije u pitanju, kad su države, vlade, kad su svi u pitanju, ako pričamo o kriptovalutama, a ta rečenica kaže, ako ih ne možeš pobijediti onda im se pridruži.